Pozdrav domaćini moji, kako ste danas? Za one od vas koji više ne mogu podnijeti da gledaju kokoške kako ne snesu ni jedno jaje u toku dana, danas ćemo naučiti domaći recept od koga će vaše kokoške odmah početi nositi jaja. I najbolje od svega, bez upotrebe bilo kakvog otrova. Prije godinu dana i sama sam stajala ispred kokošinca i pitala se gdje griješim. Hrana redovna, voda čista, a gnijezda prazna. Tek kada sam shvatila da problem nije samo u količini hrane, nego u njenom sastavu, stvari su se počele mijenjati. Koke ne nose jaja zato što trebaju, nego zato što imaju dovoljno energije, proteina, minerala i mira. Najvažnije 3 stvari za svakodnevno nošenje jaja su kvalitetna ishrana, kalcij za ljusku i smanjen stres. Danas ću s vama podijeliti jednostavan domaći dodatak koji možete davati uz redovnu smjesu. Osnovna smjesa, baza. Ako sami miješate hranu, neka odnos bude otprilike 40% kukuruz, energija, 30% pšenica, 20% ječam ili zob, a 10% suncokretova sačma ili grašak, protein. Bez dovoljno proteina nema jaja. To je prva greška koju mnogi naprave. Tajni dodatak za podsticaj nošenja jaja. Potrebno 1 kašika sode bikarbone, 1 kašika suhog kvasca, 1 čaša mlijeka i 1 litar mlake vode. Priprema. U mlaku vodu dodajte mlijeko, zatim kvasac i dobro promiješajte. Na kraju dodajte sodu bikarbonu. Ostavite da odstoji 20 do 30 minuta da se kvasac aktivira. Način primjene. Ovu smjesu ne dajete direktno umjesto vode, nego 2 do 3 puta sedmično umiješajte u 1 do 2 kg suhe hrane i dajte ujutro kada su koke najaktivnije. Zašto ovo djeluje? Kvasac poboljšava probavu i apsorpciju hranjivih materija. Mlijeko daje dodatni protein i kalcij. Soda stabilizira probavu i pomaže kod kiselosti organizma. Ali tu nije kraj. Kalcij je ključan. Ako koke nose mekana jaja ili preskaču dan, stavite u posebnu posudu mlevene ljuske jaja, osušene i samlevljene, ili drobljene školjke. One će same uzeti koliko im treba. I još nešto što mnogi zanemaruju. Voda mora biti uvijek čista i svježa. Bez vode nema jaja. Ljeti je mijenjajte i 2 puta dnevno. Također, svjetlost igra veliku ulogu. Koke trebaju 14 do 16 sati svjetla dnevno da bi redovno nosile jaja. Zimi možete dodati blagu rasvjetu u kokošincu. I najvažnije, mir. Ako su stalno pod stresom, psi, buka, premještanje, proizvodnja jaja opada. Probajte ovaj recept 7 dana i posmatrajte razliku. Mnogima se prva jaja pojave već nakon nekoliko dana kada organizam dobije sve što mu treba. Ako vam je ovaj savjet koristan i želite još domaćih recepata za zdravu živinu i baštu, napišite u komentar jaja da znam da vas ova tema zanima. Podržite kanal lajkom i pretplatom da zajedno učimo prirodne metode bez hemije. Jer kada koke dobiju pravu hranu i mir, jaja dolaze sama.